Na sinoć održanoj sjednici predsjedništva općinskog odbora HDZ-a Župa Dubrovačka, Lovorko Klešković je podnio neopozivu ostavku na mjesto predsjednika općinskog ogranka HDZ-a Župa Dubrovačka. Podnio je i neopozivu ostavku na mjesto predsjednika i člana općinskog vijeća Župa Dubrovačka. Žao mu je i njemu, a i svima nama da se to dogodilo što se dogodilo, međutim mi smo to svi prihvatili kao jedan iznimno odgovoran i moralan čin koji je on napravio, koji bi trebao u stvari biti primjer i svima ostalima i svima nama ostalima ukoliko bi se tako nešto dogodilo. Ne daj Bože, drago nam je da se nije dogodilo ništa teže, ajmo reći. I evo, govorim, njemu je žao da se uopće dogodila ta situacija. Uz Kleškovića ostavku su podnijela i dva potpredsjednika HDZ-a Župa Dubrovačka, Vlatko Vuletić i Đuro Lonza. Logično je bilo da i ja, Đuro Lonza, koji smo bili njegovi zamjenici, da se i mi povučemo. Svaki trener kad ode u nogometu, idu i njegovi pomoćnici. A nekako mi je više moralno i logički bilo iz tog razloga. Ne, ni iz kakvih razloga da ja imam, da se svrstavam bilo na kakvu stranu ili ovu ili onu. Nije to razlog. Također kao jedan čin potpore gospodinu Kleškoviću iz razloga što smo mi kao tim ušli u izborni proces, on kao predsjednik, mi kao dva potpredsjednika, a samim time smo otvorili mogućnost da se na sljedećim unutarstranačkim izborima za vodstvo HDZ-a Župe stvoru temelji, odnosno otvori mogućnost da se provedu demokratski izbor jedan član, jedan glas. Vuletić ističe i kako je ostavka Kleškovića bila očekivana iz više razloga. S obzirom na neke prije stvari koje nisu bile baš kako treba išle u zadnje vrijeme, bilo je logično da ostavka. Ja ne mislim da su to neki problemi. Ti problemi su se mogli riješiti, nisu to nikakvi ekstra problemi. Jednostavno se nađemo, ja i vi se ne slažemo oko neke stvari i onda se tu stvara polemika, nije to bio nikakav problem, moglo se to riješiti drugačije i da to ostane tako. Ja ne smatram to uopće problemom, jednostavno neslaganjem u nekim mišljenjima, u nekim stavima, to je bio. Ostavka Kleškovića je prihvaćena, a komentar na cijelu situaciju pokušali smo dobiti i od njega samoga, no na naše pozive nije odgovarao, a općinski ogranak HDZ-a će između svojih članova izabrati vršitelja dužnosti predsjednika, te će pripremiti nove izbore za vodstvo stranke najkasnije u roku od 6 mjeseci.